Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u novu epizodu na Triple D kanalu. Znači, bože, evo trenutna lokacija je Gram, nema ni 9 sati kako treba, pola 10, dobro nećemo, moram malo ljude lagat. Znači, trenutno se nalazim u Gramu sa svojim prijateljem, odnosno bratom Eminom. U današnjoj epizodi ću vam otkriti par tajni i snimit ću nešto novo što nisam nikad do sad snimao, a to je tipove osoba kad čuju omiljenu pjesmu. Znači, vjerujem da svi vi imate neku pjesmu koja vam je najdraža. A kao što imate priliku da vidite u naslovu, razbio sam 2 nargile šteta 300 maraka. Znači, šta i kako se dogodilo. Znači, u jutarnjoj smjeni ja razbijem nargilu, bukvalno dok sam je čistio tamo vamo, ispadne mi, polomi se sva, a najjača nargila tu bila. A u večernjoj smjeni polomi je Emin. To je još jedan peh koji je Triple D doživio na svom radnom mjestu da su na poslu. Ali eto, znate kako je bilo, sad ja uzimam nargilu, hajde da je slijedim što je prije moguće, tamo vamo da je naštimam. Znači kako sam ja nju uzeo, perije, Triple D nargilu sprema da to bude sve super, glancirka, novo, ovo, ono. I znate sad kako je kad potopite metal. Jel metal, jel nargila metalna? Od čega je? Od stakla, eto staklo, nebitno, još gori. Znači znate kako je kad stavite staklo podvod, znači ja to čistim tamo vamo i držim onu glavu od nargile, kako se to zove, čup, jel da je? Znači čup od nargile držim i hoću sad da je zavrnem i kako sam ja krenuo da zavrnem, iskliznem iz jedne ruke, da uhvatim u drugu ruku, iskliznem iz druge ruke, znači izlavi šaka iskliznula i pade direkt napod. Pocijepa se u milion malih komada, znači puće staklo, ne sastaviše 2 ortopede u Sarajevu, znači bože. Ja govorim puklo čupa čupu lišnje ovako, šta može pukati to lišno malo. Uglavnom puklo staklo veliko dole ispod. Kako se zove ova tersija, šta je? Najbitnije od svega da je Triple D napravio štetu od 150 konvertibilnih maraka, znači nargila je bukvalno nova bila. A Emin, brat najveći isto tako, pere ispade i njemu se isto razne. U svakom slučaju današnju epizodu ću da vam snimim i da vam pokažem neke tipove ljudi kad čuju onako omiljenu pjesmu. Znači kako reaguju, šta kažu, pa kaže, kako se ponašaju i tako dalje i tako bliže. U svakom slučaju, prije nego što Triple D krene sa epizodom, čujte pjesme dobre. Obavezno lajkajte ovaj video, subscribe se na kanal ako niste i uživajte u nastavku ove epizode. Kaže u 2 razbijača šiša, jedan pored drugog. Znači te to bilo. Kako te šiša u ulogu? Da probam kako sam šišu napravio. Ne da li, njemu ako dođete i ako zatražite od njeg da vam raspuće šiša, će vam ispući do kraja. Znači ova epizoda ako skupi 14 lajkova snimam nastavak. Brate, komuniš sam. Koš moć. Prate sad ovog bađaničarskog trika. Trikevi su tu, prate. Sad ću ja da povučem ovaj dim i on će se stvoriti kod vas samo, prate sad. Svi od trikevi. Svi od trikevi ovdje, evo da ti pušim. Ne, svi da ovo, da mi prije 2 minute kaže, šta prije minut, ba nije ni minut, još pola minute. Kao da, evo, nije njem problem, neće reći, ajde, da ti puši, dobra šiša, jesi napravio dobru šišu. Dobar ti objekt. Babo, sino sam bio crveni moj, znaš, neće. Sino kako sam ga, dobar, Emin, dobar. Sad čekajte da djevojka me govori, ne smije djevojke čekati. Ovo vam je lijepo. Znaš li? U vezi. Nije više. Ne sve da je preko. Mjesta lana. Tebi ne zaprati. Konava! Snimamo mali! Dođi ovdje, sjeti. Joj, gdje me nađe, jes me pogodio, evo je. Ne. Ovo je zato što spustio. Ovo je zato što spustio. Neka, ova pjesma je, brate. Čeka da kriješ malo. Ova mi najdraži. Znači prvi tip osobe... Još malo, evo, lega plata. Prvi tip osobe, oni koji daju pare kad ih pogodi pjesma. Vidite kakva je reakcija ljudi koji dobiju pjesmu. Zato ću malo pojačati. Evo gdje me nađe. Šta ma nađe? Što? Sjetim sad ma ne malo.
Jel ono? Jeste, naš ima 14 godina. Drugi tip osoba, šta si guraj, ovo bilo? Drugi tip osoba, one osobe kad ih pogodi pjesma, oni počnu da plaću, da su tužni, da im bude teško. Ja se sad mogu sjetiti, sad ću pred svom pjesmom. Čujte pjesmu. Tjera me na suze. Ja ne vrijeđam teku sve. Hoću još danas da te ljubim. Podrosla. Evo, Dođe druga, ne drugi. Jedna ode, druga dođe, ali sad kod nas niko ne dolazi. ne, evo. Ali pišiš. Aj, brate. Razljači, čaša i ostalih staklenih proizvoda koji se nalaze u lokalu. Samo što smo mi stavili pepeljati. Znači, Bože, to je to što se tiče ovog današnjeg dijela, odnosno današnjeg videa. Ovo je moj brat Riki je došao, tako da mi više ne možemo snimati, on je tu kao glavni lik, ne da nam više da ništa radimo. Uglavnom, eto, Emir i ja smo snimili te neke kao tipove ljudi, ovo je bilo naravno kratko, ali ne mora znati da nije dobro. U svakom slučaju ovo je bio kao još jedan neki moj dan, neki story time, ali iz kafića. Nadam se da ste uživali u današnjoj epizodi, da vam se svidjela, ako jest, gdje mi je zvučnik? Ako jest, obavezno ostavite lajkić, subujte se na kanal ako niste, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Veliki pozdrav od Triple B.